Igrališta u parkovima su od izuzetnog značaja za fizičko i mentalno zdravlje mališana i omogućava im uživanje u igri. Nude mnogo sati bezbrižne igre djeci svih uzrasta, daju im mogućnost da svoje snove jure u velikom prostoru punom vazduha. Međutim, i pored svega lijepog što ova igrališta nude, jedan bitan nedostatak je što u kišnim ili hladnim zimskim danima djeca moraju tražiti drugo mjesto za zabavu. A to su najčešće igraonice u zatvorenom prostoru. Igrališta zatvorenog tipa su najčešće prisutne u velikim tržnim centrima ili užem centru stambenog jezgra, gdje se žele privući djeca svih starosnih grupa, od 2. do 14. godine. Najčešće su opremljene odgovarajućim namještajem, dekoracijama, bogatim izborom sprava i igračaka. Sprovodimo malo istraživanje, koja su to igrališta popularna u našem gradu. Ona na otvorenom ili u zatvorenom prostoru. Zašto biramo igraonice među četiri zida, zašto ih plaćamo ako imamo dovoljno dobro uređene parkove? Imamo li? Ovo je Nataša, ona ima dvije kćerke, Moniku i Nevenu, koja dovodi ovdje u igraonicu. Nataša, reci nam, koju prednost daješ igraonicama zatvorenog tipa u odnosu na igralište otvorenog tipa, parkove i slično tome? Ako uopšte daješ prednost? Da. Pa ja bih prije rekla da dajem prednost igralištima otvorenog tipa, prije svega zato što sam i sama pobornik zaštite životne sredine i dosta vremena zapravo provodimo na otvorenom prostoru, prije svega zbog vazduha. Gledam da moje djeca svakako budu bar sat i po vremena dnevno na vazduhu zbog jačanja samog imuniteta, zbog opskrbljivanja tijela kiseonikom i slično. Što se tiče igraonica zatvorenog tipa, one su jako dobre s vremena na vrijeme, recimo kada su baš ove promjenjive temperature, da djeca ne bi zaradila dodatne viruse koji trenutno haraju napolju, a i svakako jedan ovakav prostor njima pruža na neki način, da kažemo, zadovoljstvo i prosto nam je lakše da ih nadgledamo kada smo u ovakvom prostoru. Ovo je Rade, tata malog Andreja, koji svakodnevno posjećuje igraonicu sa njima. Zašto ste se opredijelili za igraonicu zatvorenog tipa ako već imamo dovoljno dobro uređene parkove? Ja inače preferiram otvoreni prostor, što znači otvorene parkove, ali kada je ružno vrijeme, a s obzirom na blizinu igraonice gdje se trenutno nalazimo, onda dolazimo ovdje u Deltu. Koliko treba novci izdvojiti da svoje djeci priuštite jedan vid ovakve zabave? To jesu troškovi koji roditelji u nekim prilikama ne mogu da priušte sebi, zato uvijek tu su oni prostori koji su besplatni, tako da opet još jedan poen u odnosu na one igraonice koje su na vazduhu. Sa djecom uvijek trošak iz razloga što oni imaju svoje zanimacije i što ovdje u Delti ima dosta stvari koje su njima zanimljive, tako da nakupi se to, ali kad su djeca u pitanju ništa nije skupo. Kako se zove? Natalija. Jel voliš više da si igraš u ovakvoj igraonici ili u parku? U parku. Ali ne možeš kad je loše vrijeme, jel? Da. Koliko često posjećuješ ovu igraonicu? Često. Ja idem sa tetkom u ovom igraonicu. Idem sa tetkom i uvijek dođem ovdje. I pored svega što nude igraonice, to je zabava koja dosta košta i gdje su djeca uskraćena za zelenilo, gdje se diše punim plućima i udišu čist vazduh, što je od velikog značaja za njihov razvoj. Šlomo, Petrin tata, često dovodi nju da se igra ovdje. Reci nam zašto si se odlučio za igraonicu u parku, a ne za igraonicu zatvorenog tipa. Zato što volimo da budemo na otvorenom i ovdje je fino uređeno. Zato što ima više djece i na vazduh je svježiji, a unutra je zagušljivo i tako to nemoj, bebi. Mislim da je zdravije za moje dijete da je na svježiji vazduh nego u zatvorenom zagušljivom prostoru. Mislim da je to bolje za njega. S obzirom na to da često možemo u dječjim igralištima u parku vidjeti neke od životinja, na primjer mašku ili psa, misliš da to može da ugrozi na neki način tvoje dijete? Ne može. Pa mislim da ne, jer životinje neće djecu. Mislim da ne, sad ne znam. Ja je pazim od njih, ali mislim da ne bi trebalo. Misliš li da je mobilijar ovaj bezbjedan ovdje? Jest, bezbjedan je. Da. Recite mi, volite li više da se igrate u ovakvom parku ili u igraonici koja je zatvorena? U ovom parku.
bez obzira da li se odlučite za igraonice zatvorenog ili otvorenog tipa, vaše mališane treba što češće da vodite na ovakva mjesta kako biste im uljepšali djetinjstvo.